Zamislite da ste na stadionu, 1000 ljudi oko vas, a odjednom stiže vijest koja mijenja sve. O smrti čovjeka koji se nalazi na čelu države. Reakcije su različite, neki plaču, neki su šokirani, a svi osjećaju snažnu povezanost sa jednom osobom koja je simbol njihove zemlje. Fenomen koji objašnjava ovu pojavu naziva se kult ličnosti. To je situacija u kojoj jedan politički ili društveni vođa postaje simbol ne samo vlasti, već i moralnih vrijednosti, stabilnosti, pa čak i identiteta zajednice. Takve vođe su prisutni u medijima, obrazovanju, javnim ceremonijama i simbolima, kao što su fotografije, govori, pa čak i spomenici i umjetnost. Ljudi često osjećaju snažnu emocionalnu povezanost sa njim. Kako bi vam lakše pojasnio ovaj pojam, najprije ću vam postaviti par pitanja. Da li najprije možete da se sjetite neke poznate ličnost koja je izazivala slične reakcije, koja je bila predmet posebnog poštovanja ili divljenja? Koje karakteristike tu osobu u stvari čine posebno za javnost? Zaustavite ovaj video, razmislite nekoliko trenutaka i to će vam pomoći da lakše razumijete fenomen kulta ličnosti dok prolazimo kroz ovu lekciju. Kult ličnosti utiče na emocije ljudi. Kada se vođa predstavlja kao nepogrešiv i simbol stabilnosti, javne reakcije na njihove uspjehe ili smrt postaju izrazito emotivne. Ljudi osjećaju tugu, strah, ponos ili poštovanje, ne samo zbog lične veze sa vođom, već i zbog društvenog očekivanja i okvira. Ova emocionalna komponenta posebno je vidljiva kod događaja visokog javnog značaja, kao što su sahrane vođa, vijesti o njihovoj smrti ili neke druge ceremonije u njihovu čast. Takvi trenuci često postaju istorijski simboli zabilježeni i u medijima. Jedan od najpoznatijih primjera ovakvog fenomena je istorijski izvor koji možete vidjeti iza mene, a to je fotografija fudbalera Hajduka i Crvene zvezde kako plaču nakon vijesti o smrti Josipa Broza Tita, koju također možete pronaći u našem udžbeniku na stranici 143, ali i skeniranjem ovog QR koda ovdje. Fotografija je u suštini snimljena samo nekoliko sekundi nakon saopštenja vijesti i na njoj su vidljive reakcije samih igrača. Ova fotografija nije samo prikaz tuge, ona je simbol snažnog emocionalnog i društvenog utjecaja ličnosti, tačnije kulta ličnosti. Vidimo kako pojedinci i grupa ljudi u stvari reaguje na gubitak vođe koji je bio centralna figura njihovog društvenog života, ali i kako kolektivna emocija oblikuje percepciju događaja. Ono što ćemo sad uraditi jeste da ćemo analizirati ovaj izvor. To ćemo uraditi kroz par pitanja. Najprije, kada posmatramo ovu fotografiju kao istorijski izvor, važno je razmotriti nekoliko pitanja. Najprije, šta nam reakcija fudbalera govori o ulozi Tita u društvu? Potom, kako su, to jest koliko su emocije na slici sportski izraz, a koliko rezultat društvenog i političkog okvira? Sljedeće pitanje je na koji način mediji i simbolika oblikuju kolektivna sjećanja u ovakvim trenucima. I naše posljednje pitanje, koje različite perspektive možemo primijeniti da bismo bolje razumjeli ovaj događaj i slične situacije u prošlosti ili u savremenom društvu. Razmislite malo o ovim pitanjima. Prije nego što nastavimo dalje, kroz njih ono što je za nas najbitnije jeste da razvijamo kritičko mišljenje, jer jedan izvor ne prokazuje cjelokupnu istinu samu po sebi, već uvijek više postoji naravno slojeva interpretacije. Kult ličnosti je jedan kompleksan fenomen koji kombinuje politički autoritet, prikaz u medijima i emocionalnu povezanost građana. Fotografija, fudbaleri plaču na vijest o Titovoj smrti pruža jedan snažan vizualan uvid u to kako je ovaj fenomen se manifestovao u Jugoslaviji. Kada analiziramo ovakve izvore, važno je koristiti princip multiperspektivnosti. To znači da ne posmatramo događaje samo iz jednog ugla, već pokušavamo razumjeti različite moguće interpretacije. Naprimjer, jedni će ovu fotografiju vidjeti kao iskreni sportski izraz tuge i poštovanja prema vođi. Međutim, drugi će tumačiti kao rezultat društvenih i političkih očekivanja, odnosno utjecaja propagande.
propagande i kulta ličnosti. Zatim, treći, mogu promišljati o širem društvenom kontekstu, kakav je bio položaj pojedinca u društvu, kako su mediji oblikovali javno mnijenje ili kako u različite regije Jugoslavije su ljudi reagovali na smrt njihovog vođe, to je u konkretnom slučaju maršala Tita. Sada ćemo također dati jedan zadatak za istraživanje kako biste dodatno podubili svoje znanje kada je ova tema u pitanju. Naprimjer, pokušajte da pronađete makar još jedan primjer kulta ličnosti iz istorije ili savremenog društva, kao što su, na primjer, neki politički lideri, ali i neka poznata javna ličnost koja je predmet masovnog divljenja. O tom razmislite koje različite perspektive možete primijeniti na taj konkretan primjer, koje emocije ili reakcije ljudi su bile spontane, a koje su bile oblikovane društvenim pritiskom ili medijskom propagandom. Pored Tita možete istražiti i neke druge primjere, poput Staljina u Sovjetskom savezu ili Maoa u Kini, pa na osnovu tih primjera možete istražiti kako su ti lideri bili prikazivani ili kako su njihove ličnosti uticale na društvo. Na taj način, naravno, razvijate kritičko mišljenje, ali učite kako da sagledate istorijske izvore iz više uglova, jer nijedan istorijski izvor ne daje kompletnu sliku sam o sebi. To je to za danas, a ja vas molim da za više sadržaja posjetite naš sajt i zapratite nas na društvenim mrežama kako biste pratili nove zanimljive sadržaje.